Čvrstoća ličnosti je danas najvažnija osobina u elitnom sportu, koju čine tri sastavnice. Jedna je da ta osoba promatra sve kao izazov i inspiraciju, što sam vam rekao, ništa kao prijetnju. Drugo, da kontrolira sve događaje sa gledišta postavljanja ciljeva i očekivanja i standarda uspješnosti u svojoj karijeri. I treće, da ima posvećenost razvoju onih vještina koje mu dozvoljavaju superiornost u izvedbi. To je prva dimenzija koju Amerikanci zovu hardness, a u mojoj knjizi ćete vidjeti drugi termin, a to je mental toughness ili mentalna čvrstoća koju govore svi treneri na svijetu. Međutim, hardness je osobna čvrstoća. Znači, termin koji se razlikuje od mental toughnessa, od mentalne čvrstoće, nego to je čvrstoća cjelokupne ličnosti. Druga dimenzija koju treba razvijati kod sportaša da se efikasno suočavaju sa hiperstresom koji je danas prisutan u svjetskom sportu, to je optimizam. Optimizam koji je potpuno dijametralno suprotan od klime koja postoji u socijalnim sustavima, a to je obrambeni pesimizam. Obrambeni pesimizam, ako slušate medije, čitate medije, komunicirate s ljudima, svi se suočavaju sa stresom, negativnim mislima, što je pogreška najvišeg stupnja. U vrhunskom sportu vi naprosto nemate pravo na negativan samogovor, odnosno pravo na negativne misli. I zato je jedna od kognitivnih psiholoških intervencija koje psiholozi primjenjuju u psihološkim interventnim programima, to je razvoj positive self-talk, strategija pozitivnog samogovora. Na način da poučavaju sportaše da znaju zaustaviti negativne misli i da ih pretvore u pozitivne misli. Pri tome, najvažnije je da iskreno prihvati pozitivno i konstruktivno. To vam isto kao igrač, ako on iskreno ne prihvati ulogu koju mu trener postavi, on nije član tima. Druga karakteristika koja je povezana sa optimizmom, to je na koji način vi objašnjavate svoj neuspjeh u igračkoj ili trenerskoj karijeri ili u životu. 95. kad sam branio doktorat, shvatio sam da sam radio velike pogreške na način da neovisno objektivnim faktorima koji su bili problemi u karijeri, da sam morao postaviti temeljni stav između mene i cilja sam ja. Ne okolina, ne novinarska struktura, nego isključivo ja. Ako se tako postavite da između vas i cilja ste vi, tako i sportaš, on će uvijek prevladati unutarnja ograničenja vlastitog potencijala i situacije izvan sebe. To je druga karakteristika na koju psiholozi danas rade u elitnom sportu. Treća karakteristika su načini suočavanja sa stresom. Vi znate da u Engleskoj ima preko 100 sportaša koji imaju depresivnost visoko izgraženu na razini kliničkog slučaja. Što znači da u sportu sve više postoje neki faktori koji nikad nisu postojali do danas. Što je simptomatično, kao što je Tanja već govorila o nekim pojedinostima jučer i ostalo društvo trenera, i to je za mene alarmni signal. Kad se emocionalno suočavate sa stresom, onda vi smanjujete napetost. I to nije smjerokaz na koji način rješava probleme.
spoznano suočavanje sa problemima je danas nešto što treba rješavati. Zato je Željavica u pravu kad govori da je komunikacija sa igračima i generalna komunikacija najvažnija tehnika upravljanja sa razvojem igrača, upravljanja sa institucijom i odnosa sa okruženjem. Četvrta karakteristika koju danas suvremeni psiholozi primjenjuju u razvoju samoregulativnih sposobnosti i vještina vrhunskih igrača, gdje mi kaskamo drastično u ovom trenutku, to je unutarnje izvori organiziranog ponašanja, ne vanjski izvori. Pokazalo se, a to je za kolegu kondicijskog trenera vrlo važno, da oni igrači koji imaju unutarnje izvore organiziranog ponašanja, ne vanjske izvore, znači koji ima nije kompas vanjski kriterij, nego unutarnji kriterij, da oni imaju značajno manji broj ozljeda u karijeri i manju težinu ozljeda. Vi znate da se danas fizijatrima, svjetskim ekspertima nevjerojatno podigao socioekonomski status u profesionalnim timovima. Jer su treneri shvatili da karijeru određuje broj i težina ozljeda igrača pojedinom treneru. Što znači da uloga takvog profila eksperta danas ima sve veći značaj, kao i psihologa. I peti faktor koji je vezan za našu struku, a koji je vezan za situacijski trening, to je spremnost za kontaktnu igru. Ako ja ne vidim ni na jednom treningu ovdje bampiranje, ne doživljavam uživanje u fizičkoj agresivnosti, ja se moram postaviti pitanje da li je ono što smo mi postavili već 70. godina obrana napad na napad ili nešto drugo. Znači, ako gledate obranu kao napadanje napadača u svim sekvencama, ako je ona proaktivna, to znači da ne dozvoljava napadu da radi što hoće, uzeti samo jednu fazu igre, onda normalno da morate razvijati spremnost za kontaktnu igru. I ja sam postavio tu osobinu u jednom current content radu, dakle, drugim riječima u svjetskom časopisu jednom, i nazvao je spremnost za kontaktnu igru. Ali ona se mora, a to ćemo vidjeti u metodici tehničko-taktičke pripreme, ja imam problema s kralježnicom, pa vam ne mogu demonstrirati padove bilo kojeg tipa koji sam ja radio u karijeri, osobito sa Sobinom, kojeg sam fizički opstruirao prije svakog treninga i tražio od njega da se postavlja na putanju i da mu narušava težu, da uživa u kontakt igri. U unutarnjoj igri postavljam za faul napadu, a vidjeli ste kriterij jedan od Maljkovića jučer, dva postavljam za faul napadu, niste doživjeli ni jedan. Ali u vrhunskom sportu, govorim kod ove djece, ali u vrhunskom sportu vi naprosto morate uživati, imati unutarnju motivaciju da se postavljate za faul napad. Jer to je najkvalitetniji događaj u igri kad se tiče obrane, kao što je najkvalitetniji događaj u napadu, skoku napadu, iznuđivanje osobne pogreške, realizacija i imate još šut sa linijskom bacanja. Znači u četiri pokazatelja izvedbe vi sudjelujete unutar jedne akcije. Ako ne tražite tu hijerarhiju, da tako kaže, na treningu i ne tražite kod igrača takve zahtjeve, nikad ih nećete ni doživjeti. Znači, drugim riječima, uvijek će biti promjena u skladu sa onim što tražite na treningu. I zato morate postaviti to da je uvijek utakmica lakši trening. Ako je utakmica lakši trening, onda neće superkompenzacija trajati 48 sati, nego će trajati 12 do 24 sata. I možete imati značajno veću količinu opterećenja i ubrzat ćete regenerativne procese. Znači, oporavak. To je izvrsno pitanje i traži posebnu tehnologiju treninga i normalno posebnu vrstu psiholoških interventnih programa, kao što se to zove danas u suvremenoj sportskoj znanosti. Izvrsno pitanje. Bez tog pitanja ne bi mogao odgovoriti na ovakav način. Ako analizirate koeficijente važnosti ili pondere, kako to u znanosti se zove, pojedinih ljudskih karakteristika, onda ćete vidjeti da u mlađim uzrasnim kategorijama motorika je 0,60, a tjelesna građa 0,40. Znači, vi
ne testirate funkcionalne sposobnosti iz razloga što vi do druge faze puberteta nemate pravo razvijati anaerobne glikolitičke sposobnosti koje su odgovorne za intenzitet igre. Dakle, to je jedan dio. U seniorskom sportu, za razliku od ove inicijalnog usmjeravanja i selekcije igrača, značajno je veći drugi broj faktora koji odlučuju. To znači, one karakteristike koje meni osiguravaju da ja ostvarim potencijal, između ostalog osobine ličnosti i motivacijske dimenzije. Znači, i normalno spoznani potencijal koji mi omogućava da razvijam razumijevanje igre, kreativnost, maštovitost kao dvije dimenzije koje nesumnjivo mora imati visok status, smisao za igru. Međutim, ono što je najvažnije, a to je što vi u biti do završetka puberteta ne možete govoriti o ličnosti. I samim tim procjena ličnosti u prepubertetu nije kriterij za ono što će biti pojedina ličnost. Znači, nakon puberteta, u postpubertetu, vi možete sa relativnom sigurnošću reći kako će pojedina osoba imati tendenciju ponašanja kroz sport i kroz život. Postoji jedna rečenica koju veliki psiholozi koriste, a koji se bave psihologijom ličnosti: najbolji prediktor budućeg ponašanja je prošlo ponašanje. Što to znači? Ako je neko u prošlom ponašanju bio neispravan, vjerojatno će u budućem. To od Satanjevića sigurno, zato što on bio simbol ideje ljudskog, a drugo neću ni govoriti jer je to potkrijepljeno u praksi. Da li se slažete da je glukonska kiselina gorivo čovjeka za cijeli život? Ne čujem vas dobro. Bliže. Glukonska kiselina, da li je ona gorivo čovjeka za cijeli život? Jer se potroši prije vremena da može doći do igrač koji pokazuje ogroman potencijal i da postane loš igrač da se troši prije vremena. Pa može, samo ono, znate što, čemu je problem? Vi morate gledati cjeloviti potencijal, ono što je rekao Jadran Vujačić. U čemu je problem? Ako ja gledam djelomični potencijal, to je kondicijski potencijal, znači motoričke sposobnosti, funkcionalne sposobnosti, morfološke karakteristike, ja mogu napraviti veliku pogrešku. Neovisno o tome što je atletizam jedna komponenta koja je kontaminirala svjetski sport. Međutim, ja uvijek probatam nešto drugo. Što dozvoljava mojoj motorici da se ostvari? Kognitivni potencijal, moje osobine ličnosti i moje motivacijske dimenzije. Znači, uvijek morate promatrati bilo koji problem sa gledišta cjelokupnog potencijala. Svaćate? Jer naprosto je teško govoriti o nekoj dimenziji kao zasebku unutar sustava čovjek. I zato ja jednadžbu uspjeha u košarci ne priznajem. Ne može se govoriti o koeficijentu učešća svake dimenzije, a pri tome ne shvatiti međudjelovanje. Upravo zbog toga bih vam htio držati predavanje, da shvatite na koji način ja mislim u 63. godini života, o problematici koju sam normalno živio životom zajedno sa svojim kolegama, ne, i da pokušam razotkriti to područje prvi puta unutar ovog skupa, unutar ovog okruženja. Pa ako nema nikakvo pitanje, ja bih krenuo sa predavanjem. Jel može? Postoje dva tipa usmjeravanja. Jedno je usmjeravanje u sport, a drugo je usmjeravanje na pojedine pozicije i uloge u igri. To je nastavak jučerašnjeg predavanja. Normalno da ono što mi zovemo poučavanje ili prenošenje znanja je nešto što oslikava autoritet znanja. I normalno uvijek se veže za autoritet ličnosti. Autoritet rezultata i drugi autoriteti su neosumnjivo važni, ali u samom oblikovanju sportaša ove dvije karakteristike su najvažnije. Učenje vezano za ovladavanje vještinama. E sad tu moram objasniti koji su problemi danas u sustavu treninga. S obzirom da postoje dvije motivacijske klime koje mi kreiramo. Jedna je
klima koju Žeravica zastupa, a ja potpuno slijedim, to je klima ovladavanje vještinama na treningu. Što znači da vi kad razvijete sustav ovladavanja vještinama na treningu, vi automatski razvijate unutarnju motivaciju i automatski razvijate ciljnu usmjerenost na zadatak, što je najvažnija motivacijska dimenzija u razvoju igrača. A to morate znati, a to su najnovija znanstvena istraživanja pokazala. E sad što se događa? Ako je trener u mlađim uzrasnim kategorijama potpuno usmjeren na motivacijsku klimu proizvodnje rezultata, on stvara jednu neurotsku klimu, stvara vanjsku motivaciju, da uopće nije svjestan, na mjestu unutarnju motivaciju, i stvara ego orijentiranost, znači ciljnu orijentiranost na rezultat. I stvara neadaptilnu ličnost. To je vrlo važno. To je Amerika. Danas, naprosto ako ste ekspert, vi znate da u mlađim uzrasnim kategorijama mora prevladavati motivacijska klima usmjerena na ovladavanje vještinama, jer ona razvija prilagodljive obrasce ponašanja kod djece i omogućava kontinuitet napredovanja. Sad kako se povećava percepcija svake ličnosti da je kompetentnija, vi možete podizati ego orijentiranost. To znači da onaj dio treninga koji je vezan za natjecanje sa samim sobom, takmičenje, da se ispravim s obzirom da imam korektiv, takmičenje sa samim sobom, takmičenje sa drugima, naviku pobjeđivanja, spartanski način treniranja kao što je Božo imao i ja prije njega u jugoplastici, normalno da su to 4 varijable koje razvijaju ego motivacijsku klimu i koja je normalno povezana sa vrhunskim sportskim rezultatom. Ali prethodno morate ostvariti ove elemente koje sam sad rekao, gdje se griješi u praksi u kontinuitetu, zato što konkretno studenti nisu educirani na takav način i ne znaju takav izvore spoznaja koji ih normalno usmjeravaju na koji način poučavati vlastite učenike i na koji način stvarati motivacijsku klimu. Normalno da odabir uloga, kao što su govorili treneri prije mene, je vezan za zadatke unutar uloga. I one moraju biti uvijek u skladu sa potencijalom i stvarnom kvalitetom igrača. Normalno se sad postavlja pitanje da mnogi igrači, ja sam imao jednog igrača, zna ga sigurno Božo, koji je recimo bio daleko najkvalitetniji igrač u jugoplastici na treninzima, međutim na utakmicama uvijek je radio pet osobnih pogreški prije nego što je završila utakmica, imao je fobiju od kontakta, imao je fobiju od blokade šuta, imao je fobiju od završnice utakmice. Nećete nikad te 3 fobije pročitati ni jednoj knjizi na svijetu. Ali vas praksa pouči i ponašanje vaših sportaša da postoje neke karakteristike koje su nevjerojatno interesantne, a koji njemu ne dozvoljavaju da konkretno njegov potencijal se ostvari do kraja. To znači da postoji razlika između potencijala i stvarne kvalitete igrača. Zbog čega? Zbog psiholoških obilježja. Normalno ako dođete u bilo koji sustav institucije, uvijek će vam onaj general manager reći kakva je razlika između potencijala i stvarne kvalitete. Ako je ona velika, ne u smislu ostvarenja, nego velika, to znači da su mogućnosti napredovanja visoke. I to je kriterij da ja uzmem takvog igrača. Prema tome, uvijek pozicija, što bi rekao Aleksandar Nikolić, pozicija određuje ulogu u igri. Prema tome, ako je Ćosić bio na high postu, on se ponaša igra poput playmakera. Kad je bio na medium postu, ponaša se opet kao playmaker, zato što je uvijek mislio i shvatio i razumio da što razlikuje izvrsnog centra od prosječnog ili nadprosječnog, da vidi rupe u obali. Što znači da je temeljna uloga trenera da nauči igrače da vidi rupe, da napada rupe i da stvara rupe. Vidjeli ste kod konkretno Božidara Majkovića kako geometrij napada kontinuirano isključuje pomoć u sredinu i otvara uvjete za alley-oop, otvara uvjete za igru 1-1, otvorene šuteve i tako da. Znači, drugim riječima, uvijek kad radite bilo kakvu kompoziciju igre, vi stvarate strukturu, linija kretanja, ako govorimo o napadu, u odnosu na potencijal igrača, drugim riječima, ako je prodoran igrač, da ima opcije prodora, ako je vanjski šuter, da ima otvorene vanjske šutere, ako ima izuzetnu unutarnju igru, da
on sa svojim linijama kretanja završava u A zoni šuta, dakle, koje je najosjetljivije područje obrane čovjek na čovjeka, koje je normalno jučer govorio Prodanović. I sad, sasvim izvjesno da specijalizacija uloga počinje tamo, kao što smo jučer rekli, oko 16. godine, iz razloga što nam je cilj da razvijemo polivalentne dispozicije igrača do 16. godine i polivalentnu tehniku, taktiku, igru, neovisno o njegovoj tjelesnoj visini. Znači, Bobby Roga je trenirao u Zadru 2 sata s unutarnjim igračima, 2 sata s vanjskim igračima. Imaš 2.04, moraš biti igrač koji može funkcionirati na svim pozicijama u igri. I u obani, i u napadu. I on ima takav tip treninga. Ali ja Tonijem nisam tako radio, nego je on radio individualno u kontinuitetu. Međutim, ovdje je bila sasvim druga tehnologija treninga. Normalno se postavlja pitanje da organizacija treninga mora biti determinirana sasvim izvjesno sa potencijalom, sa kronološkom dobi igrača, ali meni su igrači stariji dolazili u 10.30. Ali je Toni bio već u 7 sati ili Komazec u 6 sati. Znači, to je jedan pristup koji je u konačnici individualan i normalno ovisi ne samo o vama, nego o motivaciji, potrebe za postignućem. Ako igrač nema motivaciju za postignućem, vi ovo ne možete ostvariti, ovo što ja govorim. I normalno, kvaliteta izvedbe, vi znate da postoji individualna i timska izvedba. I da postoje individualne i timske vještine. Da velik broj igrača završi karijeru, a da nije uspio ostvariti ravnoteže između individualne i timske igre. Niti u obrani, niti u napadu, niti individualne kolektivne odgovornosti. Dakle, drugim riječima, da ste prošli jedno vrijeme zbog toga što je njegov profil ličnosti takav. Znači, individualna vještina je dribling, ali timska vještina je dodavanje, postavljanje blokova i svrhovita igra bez lopte. Znači, drugim riječima, ako ne razvijate kod igrača ravnotežu između individualne i timske igre, vi nikada nećete stvoriti superiornog igrača u interakciji s drugima. A vi znate da Aleksandar Nikolić rekao da je najkvalitetniji igrač onaj koji u interakciji s drugima je najdjelotvorniji. Znači, drugim riječima, kao što vidite, to ništa nije u koliziji sa našim autoritetima i učiteljima košarkaške igre. I to je vrlo važno istaknuti. I sad normalno, pošto ja nemam vremena, a imam potrebu da prođem metodiku određenog tipa koju sam započeo u baru, zaustavljen u predavanju zbog sukoba s vremenom. A ja smatram da time stres ne smije postojati nikad. Znači, ja ću sad reći sljedeće. Sva predavanja se svedu na trening automatizacije. Neovisno o tome je li to kondicijska priprema, ovladavanje vještinama iz olimpijskog dizanja utega ili lakoatletske tehnologije ili bodybuilding tehnologije ili bilo koje druge tehnologije treninga, mi imamo za cilj da razvijemo vještinu koja će smanjiti vjerojatnost rizika, a povećati razvoj normalno eksplozivnog potencijala, elastično-reaktivne snage itd. itd. Međutim, suvremeni sport, neovisno timski individualni sport, traži različite tipove treninga, od senzomotornog koji ćete sigurno čuti sa kolegom koji dolazi nakon mene, u kojem ćete imati proprioreceptivni trening, dakle, trening neuromuskularne stabilizacije, itd. itd. U svakom slučaju, različite tipove treninga koje mi nismo primjenjivali prije 40 godina. A treće, postoji trening kognitivnih vještina gdje vi na kraju treninga tražite da igrači predoče svoje vlastite pogreške. To je recimo ova generacija koja je osvojila kadetsko prvenstvo Jugoslavije, Komazec, Gregov, Alanović, zatim 4 psivca su bile, dakle Gregov, Komazec, Alanović i Marcević. A znate koliko je Komazec imao 81. godine, ako je 70. godište, 11 godina. A igrao u selekciji do 16 godina. Što znači taj odnos? Kao što su meni na treninzima bili Tabak sa 14 godina. 84. ili je 70. godište. Znači, treningu senijorske selekcije.
Znači, hoću reći, ako hoćete da imate dopunski trening sa potencijalima, vi morate imati poseban odnos prema toj vrsti igrača. Znači, postoji trening spoznanih vještina, to je predočavanje. Vi znate da